Pavlovo prvo pismo Timoteju. U svojoj službi Pavao je mnogo godina proveo putujući. Započeo je mnoge crkve i stvorio je veliki tim suradnika. Timotej je bio jedan od njih. Jednom je prilikom bio u gradu Listri i tamo je upoznao Timotejevu vjernu majku i baku. Zadivila ga je Timotejeva posvećenost i predanje Isusu. Pavao je godinama Timoteju bio mentor, te ga je naposljetku počeo slati u misije različitim crkvama. Kada je Pavao čuo za grupu vođa koji su se uvukli u utjecajnu crkvu u Efezu, te su širili netočne stavove o Isusu i o tome što znači slijediti ga, on šalje Timoteja da se suoči s tim vođama i ponovno uvede red u tu crkvu. Nakon što je Timotej stigao u Efez, Pavao mu šalje ovo pismo da ga pouči kako da ispuni tu zadaću. Pismo je pažljivo sastavljeno. Ono započinje i završava nalogom Timoteju da se suoči s tim vođama i njihovom krivom teologijom. Ovi nalozi okružuju dvije velike središnje cjeline koje obiluju praktičnim uputstvima za rješenje problema s kojima je Timotej suočen u Efeškoj crkvi. I zatim, na kraju, svi ti dijelovi povezani su, odnosno završavaju nizom od 3 pjesme koje veličaju uskrslog Isusa kao kralja svijeta. Istražimo ovo pismo zajedno i otkrijemo kako sve to funkcionira. Pavao započinje pismo prisjećanjem kako je Timoteja poslao u Efez da se suoči s vođama koji šire čudna učenja. Opisuje kako su te osobe zaluđene svojim razmišljanjima o Tori, posebice ranim pričama i rodoslovljima u knjizi Postanka. I, kao što ćemo vidjeti, oni su razvili svakakva čudna učenja o hrani, braku i seksualnosti koja nisu bila u skladu s Isusovim i apostolskim učenjima. Pavao čak imenuje neke od tih ljudi, Aleksandar i Himenej, te opisuje kako je njihovo učenje podijelilo crkvu i stvorilo polemike i rasprave. Zatim govori da je ovo zapravo prvi jasan znak njihovog iskrivljenog učenja, jer istinsko kršćansko učenje je vjerno Isusovom nauku te rezultira ljubavlju i iskrenom vjerom. Napominje također da uloga Tore nije poticanje rasprava, već je naprotiv, njena je svrha razotkriti istinu o ljudskom stanju kao što je to bio slučaj kod Pavla. Ispravno učenje na osnovu Tore navešće ljude da uvide Božju milost otkrivenu u Mesiji, koji je došao spasiti grešne, slomljene ljude. Pavao završava ovaj dio pjesmom koja veliča Isusa kao kralja iznad svega, te poziva Timoteja da ušutka te ljude i njihova lažna učenja. Pavao se potom osvrće na specifične probleme u toj crkvi uzrokovane lažnim učiteljima. Na početku poziva Timoteja da održava redovna crkvena molitvena okupljanja kako bi se molili za vodeće ljude u Rimu i za mir. Za Isusove sljedbenike mir stvara idealne okolnosti za širenje poruke o Bogu mira koji želi da se svi ljudi spase. O Bogu koji je poslao Isusa kao jedinog posrednika da dade svoj život kao otkupninu za sve nas. Suprotno tim lažnim učiteljima, Pavao podsjeća Timoteja da Bog želi spasiti cijeli svijet, a molitva će ih uvijek na to podsjećati. Potom se osvrće na probleme vezane za muškarce i žene koji su pod utjecajem pokvarenih vođa u Efezu. Prvo ušutkava grupu muškaraca koji su bili upleteni u žestoke teološke rasprave koje su započeli ti učitelji. Pavao kaže da bi se ti ljudi trebali naučiti moliti. Zatim se suočava s grupom imućnih žena u crkvi koje su crkveno okupljanje tretirale kao modnu reviju. Oblačile bi skupocjenu odjeću koja bi posramljivala većinu drugih ljudi koji sebi nisu mogli priuštiti takvu garderobu. I ne samo to, neke su od njih čak sebi prisvajale i vodeća mjesta u crkvi, te su promicale učenja tih pokvarenih učitelja. Pavao ušutkava te žene, govori kako one ne bi smjele poučavati i biti vođe u crkvi. Zatim se vraća na priču o Adamu, Evi i zmiji iz 3. poglavlja knjige Postanka. I to je jedan od tekstova u Pavlovim pismima gdje ga je, kako to Petar kaže, teško razumjeti. Postoje različita tumačenja onoga što Pavao ovdje govori. Neki misle da Pavao trajno zabranjuje ženama da poučavaju i budu vođe muškarcima u bilo kojoj crkvi. A njegov komentar o Adamu i Evi uzima se kao dokaz da je Bog odredio da jedino muškarci mogu biti vođe u crkvi. Postoje drugi koji smatraju da Pavao zabranjuje ženama vodstvo i autoritet nad muškarcima u crkvi. Ali ako su obrazovane, žene bi trebale i mogu poučavati kao vođe u crkvi, ali pod muškim vodstvom. I tu su oni koji smatraju da Pavao ovo zabranjuje jedino ženama u Efezu, a spomen Adama i Eve služi mu kao usporedba kako su te žene, poput Eve, zavedene lažnim učiteljima.
Koji god pogled smatrate ispravnim, Pavao jasno ističe kako ove efeške žene moraju doći pod Timotejev autoritet, te dobiti primjereno teološko obrazovanje. Cilj toga je pomoći im u rastu, kako bi jednoga dana postale poput drugih vrsnih ženskih službenica koje Pavao spominje u svojim ostalim poslanicama, kao što su Feba, Junija i Priscila. Pavao nastavlja govoriti o krizi vodstva te poziva Timoteja da uspostavi malenu, ali zrelu grupu muževa i očeva, koji će biti starješine ili nadglednici u crkvi. To bi trebali biti muškarci bez prijekornog karaktera i integriteta koji će raditi skupa s grupom đakona. To je grčka riječ koja znači sluga. To su muškarci i žene koji uistinu vode i služe u crkvi. I oni trebaju imati iste osobine kao i starješine. Svi oni zajedno trebaju biti poznati po zdravim odnosima u njihovim obiteljima, jer će to pokazati njihovu sposobnost vodstva u crkvi, koja je Božja obitelj. I način kako svi oni žive zajedno treba biti dosljedan priči o Isusu koja je prisutna u zaključnoj pjesmi. Ona govori o njegovom utjelovljenju, smrti, uskrsnuću, uzvišenju kao kralju, te širenju njegove nove obitelji po cijelome svijetu. Sljedeća cjelina Pavlovih uputa Timoteju ponovno je povezana s problemima koje uzrokuju ti lažni učitelji. Pavao prvo ispravlja njihovu lošu teologiju. Oni govore ljudima da prestanu jesti određenu hranu, što je najvjerojatnije meso, i da prestanu sklapati brakove, što Pavao smatra apsurdnim. On se vraća na prvo poglavlje Postanka i podsjeća da je cjelokupno Božje stvorenje veoma dobro, a to uključuje i hranu i brak. Svi oni koji poznaju i daju hvalu stvoritelju trebali bi te stvari uzimati sa zahvalnošću. Pavao se zatim osvrće na problem zbrinjavanja udovica. Ovu važnu službu iskorištavale su mlađe i imućnije žene, najvjerojatnije one iste koje su radile probleme opisane u drugom poglavlju. Pribilježile bi se za crkvenu pomoć, ali bi zatim svoje dane provodile s drugim muškarcima i širile bi tračeve, nanoseći tako štetu ugledu crkve u gradu. Pavao se tome oštro suprotstavlja, te govori kako bi pomoć trebale primati samo starije udovice koje nemaju svoje obitelji. Takvim udovicama crkva treba pokazati Isusovu ljubav i darežljivost. Pavao se potom osvrće na problem među nekim starijim muškarcima u crkvi. Timotej treba poštivati njihovu dob, ali ne i njihovo loše ponašanje koje je najvjerojatnije uzrokovano prekomjernom konzumacijom alkohola. Oni štete ugledu crkve u Efezu. Stoga je na Timoteju da se u ljubavi suoči s njima, te ako se nalaze na vodećim pozicijama, da ukloni one koji se tako ponašaju. Zatim nadodaje jednu zanimljivu fusnotu. To ne znači da Timotej ne smije piti alkoholna pića. Zbog svojih želučanih problema, vjerojatno bi svaki dan tijekom večere trebao popiti čašu vina. Nakon toga, Pavao se osvrće na problem među kršćanskim robovima, jer neki od njih nisu poštivali svoje kršćanske gospodare. Istina je, evanđelje stvara jednakost među Isusovim sljedbenicima, ali Pavao smatra da jednakost treba biti strateški provedena, tako da loše ne utječe na službu i svjedočanstvo crkve. Ako kršćane krenu povezivati s pobunama robova, to će biti problem. Kršćanska preobrazba rimskog kućanstva treba se dogoditi strateški, kako bi ta nova slika Božje obitelji pridobila druge ljude, a ne ih odbila. Na kraju, Pavao zaključuje pismo ponovnim pozivom Timoteju na suočavanje s pokvarenim vođama. Ovdje razotkriva njihove motive za većom zaradom, jer oni oko sebe sakupljaju sljedbenike, a zatim im naplaćuju svoje učenja. Ovi su učitelji izdali Isusa i njegovu poruku zadovoljstva i jednostavnog življenja. Pavao potom potiče bogate efeške kršćane da budu bogati u dobrim djelima i darežljivosti, te da sva svoja sredstva predaju kralju Isusu. I on je taj koji nadahnjuje posljednju pjesmu o tome kako je on istinski kralj iznad svih kraljeva. Prva Timoteju uistinu je važno pismo. Pomaže nam da steknemo cjelovito viđenje naravi i misije crkve. Ono što Isusova zajednica vjeruje, izravno će oblikovati kako će ta zajednica živjeti i ponašati se u svom gradu. Poradi toga, njihova teologija i vjerovanje moraju biti neprekidno preispitivani i oblikovani pismom i porukom evanđelja. Za Pavla je također veoma važno kakvu sliku crkva odašilje u javnosti. Kršćani bi trebali biti ljudi puni integriteta, poznati po dobrim djelima, služenju siromašnima i potrebitima, a sve to zbog predanja uskrslom kralju Isusu. O tome nam govori prva poslanica Timoteju.